Koprivnička udruga Bolje sutra provela je projekt razglednice Podravine s ciljem integracije osoba s invaliditetom u lokalnu zajednicu. Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice aktivna je tokom cijele godine, a iza sebe ima niz uspješno realiziranih projekata. Jedan od najnovijih je i projekt razglednice Podravine. To je projekt koji smo dobili na natječaju Saveza Alpe Adria u Austriji, u Klagenfurtu. Znamo da je naša županija članica toga saveza i zapravo županija je i bila nekako posrednik koji nas je povezao sa ovim savezom, a taj savez s udrugama koje imaju sjedište na području Saveza Alpe Adria. Taj projekt je značajan iz razloga što smo imali zanimljive partnere prije svega. Imali smo Mozaik, socijalno poduzeće iz Graca, imali smo Varstveno-delovni centar iz Novog Mesta koji se isto bavi zapošljavanjem osoba s invaliditetom, stambenim zajednicama i puno toga što u Hrvatskoj još nema. Imali smo partnera Turistička zajednica Središnja Podravina, evo po prvi puta smo išli s njima, a cilj nam je bio njih uključiti baš da nekako ukažemo na potrebe prilagodbe turističkih sadržaja u našoj županiji, jer provedbom ovih projekata različite smo sadržaje prošli u našoj županiji i uvijek smo naišli na uglavnom nepristupačne, stoga smo se s njima i povezali i naravno Koprivničko-križevačka županija koja je uvijek nama partner i koja nam zapravo i sufinancira taj projekt, tako da oni su nam stvarno jako važan dionik u ovome projektu. U sklopu projekta članovi udruge su posjetili svoje partnere na projektu u Austriji i Sloveniji te vidjeli primjere iz prakse u njihovim zemljama. Dakle, oni su imali zadaću da nama predstave svoje aktivnosti, na koji način oni to svoje socijalno poduzeće su oformili, kako rade, kako se financiraju, na koji način dolaze do novaca, konačno i do tržišta, što je nama dragocjeno iskustvo bilo i evo nešto ćemo od toga sigurno primijeniti i kod nas. Slovenci su opet imali zadaću da nam predstave svoje stambene zajednice, kako žive ljudi koji znači više ne žive sa roditeljima, a osobe su s invaliditetom, na koji način dolaze na posao. Evo, to nam je jako važno bilo. Neki dolaze samostalno, neki s javnim prijevozom, neki organizirano imaju prilagođeni prijevoz, asistente u radu, što nam je isto tako bilo značajno za vidjeti na koji način dolaze do njih, koji su to obrazovni profili, na koji način, koje životne dobi konačno su ti ljudi. A evo, turistička zajednica Središnja Podravina, već sam rekla, oni će imati zadatak okupiti turističke djelatnike u narednom razdoblju kako bi ih educirali i ukazali im na problematiku s kojom se mi srećemo kada mi kao osobe s invaliditetom, konzumenti nekog od turističkog sadržaja, naiđemo. Evo, došli smo do zaključka da zapravo su toaleti najveći problem, osim stepenica u ponudi koje turistički sadržaji imaju. Direktni korisnici bile su odrasle osobe s invaliditetom, a od aktivnosti su održali pecanje ribe na tradicionalni način na jezeru Miholjanec, sportske aktivnosti prilagođene osobama s invaliditetom, kao i igranje društvenih igara.